zida. Duplo je bolje nego odvojeno. Evo nas natrag u studiju, imamo prvog gosta, gosta komentatora. Jest da je već bio kod nas, ali jako važna tema, stoga smo ga trebali ponovo zvati. Hvala što ste došli jutros. Josip Bilaver, državni tajnik Ministarstva mora, prometa i infrastrukture. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro i od mene. Hvala na pozivu. Tema Pelješki most, ne možemo zaobići onda vas kad ste nam tu u Zadru. Evo, vrlo važan projekt za cijelu Hrvatsku. Možemo li znati koliko se uopće pripremao taj projekt? Pa, mislim, prije svega treba reći da je taj projekt san generacija i generacija Hrvata. On se počeo pripremati, počelo se njemu govoriti još 90. godina u Hrvatskom saboru. Međutim, oko 2000. godine je uvršten u prostorni plan Dubrovačko-neretvanske županije, ali zapravo najvažnije odluke koje su kasnije dovele do toga da imamo sutra otvaranje ovog mosta su krenule prije 6 godina, kada je Vlada Republike Hrvatske donijela odluku da se konačno ide u realizaciju tog projekta, kada je donijela odluku o financijskoj potpori zapravo cjelokupnog projekta, koja je značila u tom trenutku da će se most graditi ili iz nacionalnih ili iz europskih sredstava, što je bilo ključno za konačnu odluku Europske komisije koja je to napokon i odobrila nakon svih analiza, pregleda, ocjena samog projekta. I evo, 2018. godine, 31. srpnja 2018. godine je krenula sama izgradnja, uvođenje u posao izvođača radova. Prošle godine u ovo vrijeme smo obilježili spajanje konstrukcije mosta i evo nakon godinu dana od tog spajanja imamo i konačno otvaranje tog mosta. Je li otvaranje pristupne ceste pridonijelo otvaranju, to se čekalo ili zašto godinu dana nakon, što konkretno danas ima, prošle godine nismo imali? Pa ne, mislim prošle godine je tek fizički bila spojena sama konstrukcija, nakon čega je slijedila ugradnja i vjetrobrana, rasvijete, samo asfaltiranje. Mi prošle godine nismo imali asfalt, ali isto tako da bi most bio u funkciji, da bi se pustio promet, treba proći niz dozvola, konačnici i sama uporabna dozvola, koja je onda točka na i prije samog puštanja u promet. Samo daj kolegice. Svi pričamo o značaju Pelješkog mosta za Dubrovčane, naravno za ovaj cijeli južni dio, a možda koji bi bio značaj za Europu, jel ima to kakve? Pa mislim da je to prije svega sve hrvatski projekt, da je on značajan ne samo za Dubrovačko-neretvansku županiju, nego je on san, rekao sam i u uvodu, cijeli generacija naših Hrvata. Mi kad smo razgovarali sa Europskom komisijom, kada smo lobirali nakon predaje same dokumentacije za izgradnju, za odobravanje financiranja, mi smo uvijek napominjali da je to ne samo spajanje teritorija Hrvatske nakon 300 nešto godina, nego da mi na taj način spajamo i teritorije Europske unije. Jer je to zapravo jedino područje gdje je Europska unija bila rascjepkana, gdje ti trebaš proći 20 km druge države da bi opet došao na teritorij Europske unije. Tu je cijeli niz od Schengena o kojem mi sad pristupamo za nekoliko mjeseci do fitosanitarnih inspekcija pri prijevozu hrane, tako da tu bio cijeli niz argumenata koji smo mi koristili pri lobiranju kod Europske komisije. Na kraju smo dobili 357 milijuna eura bespovratnih sredstava, to je 85% cjelokupnog projekta. Naravno da će najsretniji, najzadovoljniji biti oni koji ga najčešće koriste, to su stanovnici Dubrovačko-neretvanske županije, ali vjerujem da je puno i naših sugrađana, ali i cijele Republike Hrvatske je čekalo da se most otvori, pa će tek sada ići obaviti neke stvari. Ja sam dobio niz poziva zadnjih mjesec dana kada će biti otvorenje, tako su ljudi tempirali svoj odlazak u Dubrovnik. To će puno ubrzati cjelokupni prelazak, pogotovo sad u ljetnim mjesecima kada su bile kilometarske kolone na granicu. Spomenuli ste druga država, Bosna i Hercegovina, bilo je tu i dosta prosvjeda, pa koji je zapravo problem, što njih najviše muči i što im smeta? Mislim da je to prije svega bio politički problem unutar Bosne i Hercegovine koji se onda preslikao na odnos prema Republici Hrvatskoj. Važno za napomenuti je da je još 2007. godine zajednička komisija Republike Hrvatske i BiH radila na samim
dimenzijama mosta. Nama je bilo važno, a i Bosni i Hercegovine, da se omogući nesmetan prolazak ispod mosta. Tako da je visina samog mosta viša nego što su najveći trenutno standardni brodovi, kruzeri ili tankeri. Ona iznosi 55 metara. Također, raspon širine omogućava nekoliko takvih brodova odjednom da prođe. Ona nije nikako... Regata, veliki kruzera. Da, ona na nikoj način također nije utjecala na naše granične nesuglasice između BiH, jer je ona građena cjelokupno na našem teritoriju preko 500 metara udaljeno od najbliže točke BiH. Ali evo, uslijed njihovih dnevno-političkih događanja i tema, nametnulo se to pitanje. Mi smo 2017. godine radili jednu sveobuhvatnu analizu i argumentaciju također prema Europskoj komisiji da ne bi došlo, ne daj Bože, do zaustavljanja samog tog projekta. I uspjeli smo argumentirano objasniti o čemu se radi. Na kraju ta odluka u BiH nije niti donijeta o zaustavljanju projekta. I evo, mislim da će i vjerojatno i mnogi od njih biti ovdje prisutni, ali važno je reći da smo imali potporu cjelokupnog hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini, pa i Neuma, jer na ovaj način će se smanjiti i njihove gužve, odnosno gužve u njihovom mjestu. Da. Dobro, oni se žale u Neumu da će ovi ugostitelji na cesti najviše patiti upravo zbog tih svih auta kolana koji idu u Dubrovnik, pa neće stati eto kod njih. Možda da, mali minus, nama veliki plus. Goste. Jeste li vi u ministarstvu imali nekakvih problema? Znamo da je bilo problema oko samih natječaja za izvođenje radova. Pa bilo je određenih izazova, prije svega beskrajne žalbe koje su odgađale cjelokupan rok odabira izvođača, početak radova. Nakon toga tu je bio i u Visoki upravni sud nekoliko procesa, ne samo na samom mostu, nego i na druga dva dijela cjelokupnog projekta povezivanja, cestovnog povezivanja Južne Hrvatske. Tako da same te žalbe sigurno da su preko godinu dana odgodile dovršetak ovog projekta. Što ste žalili? Znali se konkretno problem? Pa i tu ima cijeli niz stvari na koje se žali. Imate i tvrtke koje se otvaraju jedan dan da bi se drugi dan samo mogle žaliti. Tako da toga je bilo. Nažalost, trenutni zakon to omogućava. Svašta. Kao što je evo, i ministar rekao, ide se u izmjene zakona o javnoj nabavi koje će onemogućiti takvim tvrtkama i zapravo podnošenje neosnovanih žalbi i odgađanja samih projekata. Svašta ljudima pada na pamet, ne možeš vjerovati. Na izgradnji znamo da su radili tvrtka je zapravo iz Kine, da ne kažem Kinezi, što potvrđuje tezu da su oni možda i najbrži. Pa evo, postoji li možda mogućnost da oni radu neke druge mostove, poput na primjer Pašmanskog mosta ili... Pa ovako, Kinezi su radili most, jedan dio pristupnih cesta je radila europska tvrtka Štrabak, drugi dio je radila tvrtka Avax iz Grčke, tako da to je onako nekakva kombinacija kinesko-europska. Kod nas su natječaji otvoreni, može se javiti bilo tko. Bio je tu izazov opravdati da na projektu koji se financira većinskim dijelom iz europskih fondova radi kineska tvrtka. Treba naglasiti to da je to bilo prije pandemije i prije određenih geopolitičkih promjena, ali da pače, naši su natječaji otvoreni. Ako dođe do gradnje takvog mosta, onda će biti i taj dio omogućen. Da dođeš i ti do tog svog Pašmanskog mosta. Da, prije sam zabavno rekla Pašmanski most umjesto Pelješki, ali danas će nam doći ovdje u studiju jedna građanska akcija koja se zalaže za taj Pašmanski most. Da. Isto neki projekti, i ovaj projekt godinama su već stari, nisu ono od jučer inicijative to. Za gradnju takvih mostova. A jesu, da, ja sam upoznan s tom inicijativom i u kontaktu i sa, vjerojatno to ista inicijativa ekipa. I ekipa koja mene kontaktira i sa načelnikom općine. Mi kao ministarstvo načelno podržavamo, to sam rekao i prije nekoliko dana, ovdje što više projekata, što više gradnji, međutim, što se tiče europskog financiranja, to nije jednostavno opravdano, ali za neke druge oblike da pačem. Još ću samo pitati da je ovaj projekt zapravo
još iz doba i vladavine Ive Sanadera. Evo da ste vi to zapravo okončali, završili. Znali se u čemu je tajna? Jel možda u dobrom ministru koji eto privlači ta evropska sredstva ili... No, to ste vi rekli. Hvala. Mislim da je važan je bio tajming. Jednostavno spremno same dokumentacije, članstvo u Europskoj uniji. Mislim da će prvih 10 godina članstva u Europskoj uniji zasigurno obilježiti Pelješki most. Kada nekome kažete što je najvažnije što ste dobili ulaskom u Europsku uniju, to je Pelješki most. Tako da mi smo iskoristili ono što nam je bilo na raspolaganju, prijavili projekt kvalitetno ga evo sada i dovršili. I evo, stvarno smo ponosni i sretni što smo baš mi ti koji ga evo, dovršavamo. Idete sutra na otvorenje? Idem. A što sad nakon Pelješkog mosta, to me ne zanima. Koji će sad biti projekt baš da, pa, možda u njegovoj razini? Po financijskim pokazateljima, odnosno u tim gabaritima, nama su željeznički projekti koji dolaze i koji su pripremi čak i veći. Uh-huh. Mi imamo već u četvrtak potpisivanje velike željezničke dionice Hrvatski Leskovac-Karlovac, koji se također financira iz europskih sredstava. Vrijednost tog projekta je također preko oko 2 milijarde kuna. Uh-huh. I nastavak dalje same te nizinske pruge prema Rijeci je u pripremi. Od Zagreba do granice sa Mađarskom imamo također projekata u vrijednosti sad oko 3,7 milijardi kuna. Tako da nakon velikih investicija u cestovnu infrastrukturu, ono što nam slijedi je ulaganje uglavnom u željezničku infrastrukturu i urbana središta. Mogu li je to otići malo na tu temu? Kako vi vidite željezničku infrastrukturu u budućnosti Hrvatske, s obzirom da ona stvarno, mogu reći, evo, mrtva već, pogotovo u ovom našem zadarskom dijelu, možda gore Zagreb, Osijek, nekako još ta... Da. Trasa radi, ali koja je vizija te željezničke pruge? Jako je sporo. Mislim, nam ona je zastarjela dosta, mm-hmm. Čak ova pruga Zadar-Knin je jedna od najmlađih koja je napravljena prije 50-60 godina. Što se tiče putničkog prometa, to ste dobro rekli, ona je najveći svoj potencijal ima u središnjoj Hrvatskoj, mm-hmm. okolica Zagreba, prsten oko Zagreba. Ne treba tu otpisivati ni zanemarivati povezivanje Slavonije sa Zagrebom koje je tradicionalno bilo povezano sa vlakovima. Što se tiče teretnog prometa, tu je situacija malo drugačija. Mi sad radimo prije svega na toj dovršetku te nizinske pruge Rijeka, Zagreb, Mađarska, granica s Mađarskom. Ali i 10. koridor od granice sa Slovenijom preko Zagreba dalje na istok do granice sa Srbijom i dalje na jug. Tu je nama normalno važna i ova naša dionica od Ogulin, Knin, Zadar, Knin, Split. Tu ćemo raditi na modernizaciji pruge. Nama je u planu izgradnja tunela, provedenje natječaja za izradu glavnog projekta. I čim glavni projekt, odnosno čim projekt bude gotov, mi ćemo ga također prijaviti na financiranje iz europskih sredstava. Što se same dinamike realizacije željezničkih projekata tiče, to ide jako, jako sporo i pa rekao bi da je nekoliko puta skuplje nego cestovni projekti. Uz to treba riješiti niz izazova s kojima se susrećemo vezano za zaštitu okoliša. Tako da novaca na raspolaganju imamo, ali dinamiku treba ubrzati. Super su mi ti vaši planovi koji zapravo moderniziraju cijelu našu državu koja je uspavana i nekako... Eto, to su sve moje riječi, stojim iza njih, ali hoće li ona biti isplativa s obzirom da nas je malo? Ima li potražnje uopće za prijevozom? Recimo, osobno, morala sam cijelu noć i cijeli dan putovati iz Splita do Osijeka i ok, ubrzanjem tih vlakova to će se ubrzati, ali koliko ljudi uopće koristi željezničke pruge? Pa dobro, ljudi bi koristili da imamo brže i modernije vlakove. Mi smo potpisali prije godinu i pol dana isporuku, odnosno izgradnju novih 21 dizelski vlak. Očekujemo električne vlakove na vodik u budućnosti. Pa ja se nadam jednog dana da će i to biti atraktivno. Isplativost što se tiče putničkog prometa, ondje gdje je koncentracija stanovništva veća,
Što se tiče teretnog, tu je naša prednost što imamo luke na Jadranu koje imaju jako važan strateški projekt privlačenja tereta i samim time će biti isplative te dionice. Moramo se samo sekundu vratiti na Pelješki most, pošto nam je to tema dana. Tko je odlučio za naziv, tko odlučuje naziv o nazivu mosta? Pa mislim da je to odraz želja građana, svih građana. Svima je nama uvriježen naziv Pelješki most. Vlada je prošle godine donijela, prošli tjedan je donijela i službenu odluku da je bilo nazvano prema bilo kome, bilo je razno raznih inicijativa, uvijek bi se našao netko ko je nezadovoljan, ovo je dobro kompromisno rješenje. Hoće li sutra biti predsjednik Milanović tamo? Pa koliko sam vidio prema najavama, hoće, mislim da bi trebao doći. Super. Onda se tamo ne vidimo, ali vam puno hvala. Onda se vidimo preko malih ekrana. Pratit ćemo vas. Sigurno da ćemo pratiti to spektakularno tvare. Hvala vam puno na gostovanju. Hvala Josipe što ste bili opet naš gost. Uvijek u dobrom društvu. Što mi rekoše u režiji da kažem, zaboravih, no mogu reći samo kratak predah ili crtica iz Neuma, sjetila sam se.